Nas dve sad komentarišemo kako se Milena šišala, a ja sam malo. I evo nas na Srbije Fashion Weeku konačno na rebi. Mislim, je bila juče? Bila juče, da. Ja nisam. Bila je super neka ukrajinska dizajnerka, zaboravila se ime. Dobro. Ona je bila super. I Anu Vasiljević i Matu Sasjević. Pa dobro, a ja nisam mogla juče. Dođem večeras. Neka penja kod penja. Pena. To su kao svečane haljine. E, da, svečane haljine, venčanice i to je bilo zanimljivo, jako lepo urađeno. Jel' da? Nije moj fazon, ali lepo izgleda, lepo je urađeno. A za svečane prilike, što da ne. Ali meni se jako sviđa što se čak malo ovako što vidi. To je bilo ovdje. Izvini, nisi namestila, razumeš proba da nisi bronzera i pudera stavila na vrat. Nisam, a i bila sam na skijanju pa me uhvatila sunce za mnom glavu. Dobre, ja imam zatvoren dekolte pa se ne mogu, kao zatvoren. Ali meni se jako sviđa što su oni nama stavili kauč za blogere. Tako imamo i dobro osvetljenje za snimanje, znači idealno za blogere. E, a ja sam htjela malo da uđem u backstage, ali pošto večeras jako žurim, sutra ću. Ćao Jovana, kako je bilo na reviji? Bilo je dobro, da, obe revije su bile dobre, nego smo urbane. Prvi put da su dizajneri uskladili obuću sa garderobom. Jel? Da. Nisu one ružne koje se nosi, sve manekinke nosi. Teško je manekinkama, da mi se ono treba podbeziti. Pa jeste, posebno ove što najčešće dobiju i broj 2-3 veće cipela, pa i ne teško i da podaju, a i sve to bez veze izgleda nešto nove. Da, bravo neće jer budući je tjuberka. Evo, ako snimam ova kombinacija za večerašnji outfit. Moje farmerice. Evo sad ćemo. Ja, kako si djeteta. I evo i konačno sve blogerke su došle sa revija i doterala su se. I jednu blogerku koja možda se snima. Mi pokušavamo da blogujemo, nam nešto neke. Neuspjeli pokušaj sve strane. Ja objavljam i pokušaj, što je najbolje. Jeste. Da, ovaj bloger korner je otvoren svakog dana, ulaz je besplatan, tako da možete doći da se družite sa nama. Mi smo tu između revija i rado vas čekamo. Možda samo da snimim i ove koveče, da sam ja od nekog diša. O, da! Iako oba imamo štikla. Iako sam ja uvek najniža, kao palčica, ali evo imamo jednu pravu živu palčicu. Dobro, moram samo da ispričam jednu anegdotu sa Enom koja se pojavila u prošlom vlogu, ona ne zna će ovo da ispričam. I ove tako. Da sam, pošto ona me tako pitala za savete tamo vamo i sad sam nju sve rekla i rekla sam da se ne brine, bude objavila prvi video, bude imala da mora da sačeka par dana da dođe do 1000 pregleda, da je to normalno, da ne treba da obeskrabi, da je tako i meni bilo. Ali naravno ona je odmah posle prvog videa imala 10.000 pregleda. Prijatelji, lepo, ali dobro sam te savjetovala, rekla sam da prijatelji moraju da podijele svoje videa. I jeste, ja sam pitala samo par prijatelja jer mi je bilo neprijatno da pitam sve. Tako da, ali eto, tako je ispalo u tom prvom videu. Ali prijatelji su ti popularni. A mi sad ulazimo i tražimo svoje mesto. Treba je da gledamo. Recite nama zove. Erik Rosete, Suzana Perić i Zorana Milić. Imaš kartu? I si ušao možda preko reda? Ne znam. Ali su ti oduzeli vodu. Evo, ovo je najnoviji izum za blogere. Svi blogeri bi on trebali da znaju, ali su došli bez. Revija nije počela, ja moram kući. Beba čeka. Beba čeka. Beba čeka.